Od 2012. godine sindikalci traže da se topli obrok ukalkuliše kao obaveza, a da se isplati akontacija kako bi se izbjeglo podnošenje tužbi protiv željeznica. Uprava nije uvažila zahtjev, pa je tokom sudskog postupka napravljena milijunska šteta. Mi sad podnosimo krivičnu prijavu za razna krivična djela zloupotrebe službenog položaja, nesavjesno poslovanje i sve ostalo. Znači, mi ćemo iduću sedmici predati tu krivičnu prijavu, u petak ćemo je usaglasiti i potpisati. Cvjetković za sada nije htio navesti protiv koga će biti podnijete prijave. On kaže da će se sindikati u petak 12. jula na sastanku usaglasiti o tome. Onda ćemo se očitovati prema konfederaciji, tražiti da oni, prije svega kao voditelji ovog dijela i nosioci, da donesu jedan zaključak, jednu odluku, pa da li će to biti nešto što ćete sigurno biti obavješteni, da li radikalnije mjere ulica, protesti, štrajkovi, ne znam već. U međuvremenu istekao je i rok dat upravi željeznica i resornom ministarstvu za povećanje plata od 12% u naredna 3 mjeseca, a po zahtjevu sindikalaca od 7. juna kada je održan polučasovni štrajk upozorenja. Jedan od poteza su vjerovatno i protesti koje smo već od prije najavljivali, kad će biti, u kojem obliku, da li će se priključiti još nekima željezničkim sindikatima i ostali članice konfederacije. Sad je to sve izvjesnije, samo je pitanje momenta kad, da je li isteklo je više vrijeme za razgovor. Na sastanku predstavnika 6 sindikalnih organizacija koje djeluju pri željeznicama Republike Srpske zatraženo je prolongiranje roka do kojeg upravi treba dostaviti primjedbe na prijedloge pravilnika o organizaciji i sistematizaciji radnih mjesta, te o nagrađivanju radnika.